Dame i gospodo, dobar dan i dobrodošli na proglašenje najljepše marke Hrvatske pošte Mostar 2014. godine i izvlačenje dobitnika nagrada u nagradnoj igri Izbor najljepše marke HP Mostar 2014. Prvu nagradu, vikend za 2 osobe u Dubrovniku, sponzorira turistička agencija Fortuna Tours. Drugu nagradu, vikend za 2 osobe u Herceg etnoselu Međugorje, daruje Herceg etnoselo Međugorje. Osim 2 prve nagrade, pripremili smo još 8 vrijednih nagrada za one najsretnije. U ime Hrvatske pošte Mostar posebno pozdravljam autore poštanskih maraka i sve one koji su na bilo kakav način doprinose ljepoti i promociji maraka Hrvatske pošte Mostar, zatim predstavnike naših sponzora Fortuna Toursa i Herceg etnosela Međugorje te predstavnike medija. Ovo je drugi izbor najljepše poštanske marke. Prva, marka Sakralni spomenici Herceg Bosne Međugorje, izdana je 12. svibnja 1993. Danas imamo izdano više od 400 poštanskih maraka različite tematike na kojima su zabilježeni i svjetske i domaće obljetnice, kulturni i povijesni događaji, blagdani, ljepote mitova biljnog i životinjskog svijeta te mnoge druge teme. Marke Hrvatske pošte Mostar nalaze se u filatelističkim kolekcijama širom svijeta, a filatelističke nagrade koje smo dobili u posljednje vrijeme još su jedno priznanje za naš trud i rad. Danas imamo marku s titulom najljepšu u 2014. godini po izboru domaće i međunarodne javnosti. U prošloj godini izdane su 23 poštanske marke, o najljepšoj odlučili su glasovi pristigli na glasačkim listićima u HP Mostar. Listići su bili dostupni u vidu letaka, a također su se mogli preuzeti na našoj web stranici. Osim proglašenja najljepše, izvučit ćemo imena 10 sretnih dobitnika vrijednih nagrada. Ukupno je pristiglo 356 glasačkih listića. Prebrojeni glasovi odlučili su od prva 3 mjesta, prve 3 najljepše marke Hrvatske pošte Mostar u 2014. Treće mjesto osvojila je poštanska marka izdana u povodu 40. obljetnice smrti velikog slikara, istaknutog predstavnika moderne Gabrijela Jurkića. Na marki je prikazano jedno od njegovih najznačajnijih i najljepših dijela, Zimska idila. Život Gabrijela Jurkića bio je posvećen umjetnosti. Njegova dijela nadživjela su svoje vrijeme i danas prenose poeziju slavljenja lijepoga i čudesnoga. Ovu marku smo izdali zahvaljujući Franjevačkom muzeju i galeriji Gorica Livno, koji su nam dopustili da zimsku idilu prikažemo na poštanskoj marki. Sada molim člana uprave Hrvatske pošte Mostar, izvršnog direktora za razvoj sustava i marketing, gospodina Luku Novokmeta, da uruči priznanje i prigodne darove ravnatelju Franjevačkog muzeja i galerije Gorica Livno, gospodinu Josipu Gelo. Po broju pristiglih glasova drugo mjesto pripalo je izdanju Međugorje 2014. autora Marina Muse. Međugorje je mjesto koje su od 1981. godine posjetili milijuni hodočasnika iz cijeloga svijeta. Mnogi od njih sa sobom su ponijeli i marke s likom kraljice mira. Ove godine marka je bila posebna. Prva marka Hrvatske pošte Mostar u obliku srca i s mirisom ruže. Molim gospodina Novokmeta da uruči priznanje i prigodne darove za osvojeno drugo mjesto autoru gospodinu Marinu Musi. Mladi talentirani Hercegovac Marin Čilić 2014. godinu slavio je pobjedu na jednom od najvećih teniskih turnira u New Yorku, pobjednik US Opena, zaslužio i da se nađe na poštanskoj marki Hrvatske pošte Mostar. Autor marke Marin Čilić 2014. najljepše marke Hrvatske pošte Mostar, koja je osvojila prvo mjesto s 86 glasova, je ponovno Marin Musa. Marin Musa je poznat ime kada se radi o izdanjima maraka Hrvatske pošte Mostar. Ljubav prema poštanskim markama započela je s prvom koju je dizajnirao 2003. Bilo je to izdanje 440. obljetnica rođenja Matije Divkovića. Ta ljubav, kako vidimo, traje i danas. Molim gospodina Novokmeta da uruči priznanje za najljepšu marku Hrvatske pošte Mostar 2014. i prigodan dar gospodinu Marinu Musi.
Hvala svima koji na bilo koji način sudjeluju u izradi poštanskih maraka Hrvatske pošte Mostar, za koje vjerujemo da su odličan promotor naše povijesti, kulture, etnologije, arheologije i prirodnih ljepota. Hvala svim autorima na uloženom trudu, a Marinu Mus i ostalim autorima poštanskih maraka Hrvatska pošta Mostar čestitke, jer svaka od njih lijepa je na svoj način. Ovaj izbor najljepše marke traje od siječnja 19. do 16. ožujka 2015. godine, a povjerenstvo je pregledalo pristigle glasačke listiće i u izvlačenju uključilo sve one na kojima se ispravno glasovalo, to jest u skladu s pravilnikom nagradne igre. Zahvaljujemo svima koji su dali svoj glas i tako nam omogućili izbor najljepše marke Hrvatske pošte Mostar 2014. Slijedi izvlačenje dobitnika 10 vrijednih nagrada. Nagrade izvlačimo od 10. prema prvom mjestu, a prema pravilima nagradne igre najljepša marka Hrvatske pošte Mostar 2014. Svaki sudionik mogao je sudjelovati s neograničenim brojem glasačkih listića poslanih isključivo poštom, s tim da može osvojiti samo jednu nagradu, onu koja je izvučena prva prilikom izvlačenja. S obzirom da je Marin Musa nagrađen 2 nagradama, odlučili smo da nam on pomogne i izvuče dobitnike nagrada koje Hrvatska pošta Mostar dodjeljuje na ovom natjecanju, odnosno izboru najljepše marke. Pristupamo izvlačenju. Prva nagrada, 10. nagrada, poklon paket Hrvatske pošte Mostar. Poklon paket Hrvatske pošte Mostar dobio je Dražen Krištić, Domobranska 30, Bok. Deveta nagrada je također poklon paket Hrvatske pošte Mostar. Poklon paket Hrvatske pošte Mostar ide u Busovaču, Dijana Vuleta. Osma nagrada je zbirka Međugorje 2014. Zbirka sadrži omotnicu prvoga dana, maksimum kartu i jarak, mirisne marke u obliku srca izdane za Međugorje. Zbirka Međugorje 2014. ide Mariji Šulc u Požegu. Još jedna zbirka Međugorje 2014. Ova zbirka odlazi Katarini Bošković u Beograd. Godišnja zbirka maraka 2014. sadrži sve marke izdane u 2014. A odlazi ili bolje reći ostaje u Mostaru Ana Rajić. Maraka 2014. Peta nagrada. Slava Galić, Kočerin. Četvrta nagrada je katalog poštanskih maraka 1993-2001 i katalog poštanskih maraka 2002-2012 godina. U ovim katalozima mogu se vidjeti sva izdanja Hrvatske pošte Mostar. Četvrta nagrada ide u Ljubuški za Davorku Primorac.
Treća nagrada također su katalozi poštanskih maraka Hrvatske pošte Mostar. Kristina Primorac, Čitluk. Lijepo smo rasporedili, kažu, ove nagrade. Druga nagrada je jedna lijepa nagrada, vikend za 2 osobe u Herceg etno selu Međugorje, sponzora Herceg etno sela Međugorje. Sada ćemo vidjeti tko će uživati u vikendu. Danica Mesec, Ivanec. I prva nagrada, vikend u Dubrovniku za 2 osobe u organizaciji turističke agencije Fortuna Tours. Lijepa nagrada, lijepi vikend u Dubrovniku. Ne mogu vjerovati. Ivona Rebac, Napoli, Mostar. Čestitamo svim dobitnicima nagrada, svima vama želimo ugodan ostatak dana. Hvala vam lijepa još jednom.